Sezona odličnog šopinga u Portanovi je započela još u vrijeme blagdana, a sa svakim novim tjednom popusti su u trgovinama Portanove sve veći. Svakoga dana za vrijeme sezonskih sniženja vaš novac u Portanovi vrijedi više, a ovdje ćete pronaći sve, neovisno o tome tražite li za sebe ili želite pronaći idealan poklon za rođendane, zaruke, krštenja, svatove. Od modnih klasika najprepoznatljivijih marki, potrepština za kuću, najnovijih gadžeta, sve do raznih zabavnih sadržaja poput kuglanja, kina, restorana i kafića. Gotovo da nema izloga koji ne zove na shopping sa značajnim uštedama, zbog čega su ovogodišnja sniženja u Portanovi dočekali s odlukom "Kupujem pametno". A to znači da proučite ponudu svih trgovina u Portanovi, a tijekom shoppinga možete i odmoriti uz kavu ili sok u nekome od brojnih kafe barova, a zatreba li vam i dodatna energija, onda pravac u Polaris ili Surfer gdje vas čekaju najslasnije delicije. I dok su mame, tate, djedovi i bake u kupovini, najmlađi mogu uživati u Twisteru, a kasnije svi skupa možete okušati svoje umijeće u G-bowlingu. U Portanovi možete pogledati i najnovije svjetske filmske naslove, a u kasinu možete provjeriti jeste li od onih sretne ruke. U Portanovi je u tijeku i nagradni natječaj rukometnu ekipu Skupi i Ferivi daru Portanovi pokupi. Kako bi osvojili poklon bonu vrijednosti 500 kuna, u Feriviju trebate sastaviti svoju rukometnu ekipu i redom označiti prijatelje kojima odgovaraju opisi poput najvatreniji navijač, novi izbornik, onaj koji ne razumije pravila ali voli rukomet ili pak onaj koji svoju ljutnju zbog gubljenja iskazuje na kreativan način. U rukometnu ekipu dodajte i one kojima je rezultat nebitan dok se jede i pije, ali i rezervu, one koji se nikada ne pojave. Pratite Ferivi i Portanovu, a 30. siječnja u 20 sati izabire se najkreativniji tvorac nove rukometne ekipe šampiona. Na kraju ne zaboravite, uvijek, a pogotovo kad su gužve, pridržavajte se mjera za suzbijanje pandemije koronavirusa.